Isuse Bože, kako čovjek gađa. O Bože dragi. Ja sam ubrzim. Mada. A ti ima ti razvoj! A uči! A kaj mi to igra sve. A tu se, tu se. Boje, boje. Šš. Look out, moving. Grenade! Shield, someone shield. Open! Yeah, we... Can you even the build on which time? I don't know, that's it. Jesus, here are shaka, man, up there. Samo shaka! Jesus! Samo shaka, man! Samo shaka, man! Jesus! Predobro! Predobro! Ne, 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 skupa budi, vjerujem. Ne, lijevo, glavni rigam, a devički naši, ma smašan za beta. Ja ti moram obavezi koji ću vam primjeti, sve kako sve. Znaš da Brian ti lijevo, iza mi došao. Ubo sam ga. E, baš tam ti Brian ne ide. Malo, zašto sad opuka? O, da... Tu di je tu left, tu. Ubiti ovoga. Aj, aj. Pa niko se dam, pa ne jedu tu. Lardo. Tam je krona, jo, pa pa... Došli tu kod mene. Dajde po tam. Pusti, pusti, jeme! Jak im shit, ovo. Kako se nam praviti ćemo, ja? Dole su. Enemy UAV overhead! E, sad idemo odavde. Dole su, dole su, idemo sad u drugo zgradu. Kajte, gajte, sniper, a? Tu je. Ti je. Tu je, znači. A zakaj tam skačete zbog jedna tamo dvojica? Tu, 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 ima, ti! A, tu. Tu su džens bili, evo, evo džens. Dole, pucam. Tu je iza dole pao, gdje? O, tu vrš! O, gdje! Uvijek svaki spar, nijedan nekak pao. Sparan! Pucno, dođe, prijatelj! Uvijek, pucno, lijepo! Ne, prijatelj! Gdje sam ja, to su ljudi, puno. Imaš. Znači čekajte baš, jedan ti skroz lijeva, jedan skroz desna. Gdje se u tih frajera? Kristu se, Kristu, ja sam njega ubila. Iza nas, James!